da nas malo poznate što ćete raditi i je li bilo teško? I kada službeno prelazite na... Pa postupak je još u tijeku, vijest je ono dosta rano ovako izašla, administrativni postupak slijedi, činjenica je da sam dobio napismeno da sam dobio to novo radno mjesto koji bi trebalo početi od 1. rujna. Izazov je veliki, radujem se novom profesionalnom izazovu i napuštam na kraju krajeva službu nakon 30 godina službe, ne računajući prije toga Domovinski rat, kao vojnik i 8 godina kao ravnatelj, iznimno ponosan i sretan, evo, to je sve što vam mogu reći. Što vam možete reći o vašem zamjeniku, dakle, koji bi trebao ići na funkciju, gospodinu Ovrčaninu, ako dobro shvaćam prema zakonu, vi ste taj koji je da predlažete. Što možemo očekivati od njega, što će biti njegova domena? Možete očekivati najbolje. Ono što je meni bitno kao ravnatelj je da se nastavi taj kontinuitet. Kao što znate, ja sam uvijek smatrao da je naša služba uspješna, teško je to mjerljivo, kako mjerite sigurnost, jer je Hrvatska sigurna, građani su sigurni, ali to nije opipljivo. Ali kada razmislite o tome, to se i vidi posebno ako gledate druge zemlje u Europskoj uniji i šire. Znači, u tom dijelu sam iznimno ponosan, gospodin Omrčanin je iskusan djelatnik koji je pokazao da je veliki profesionalac, i sve, cijelo to obrazloženje koje vama neću dati danas, sam dao predsjedniku Republike i predsjedniku Vlade kao saborskom odboru danas i činjenica da su jedan, drugi i treći prihvatili moj prijedlog, vjerujem da je to dovoljan dokaz da će se stvari nastaviti u istom pozitivnom ritmu. Sad ste to rekli kao da će vas naslijediti na funkciji? Pa u svakom slučaju on će biti zamjenik ravnatelja, tako da u svakom slučaju imat će kako god sutra to bilo značajnu ulogu. Što ćete raditi malo o samoj funkciji? Koliko je važna i koliko je za Hrvatsku važna? Pa gledajte, to nije visoka funkcija, to je jedna stručna radna funkcija kao što sam imao do sad. Evropska unija, kad sagledavamo sigurnosna izazova, je unazad nekoliko godina shvatila da je ona nije samo političko udruživanje zemalja. Shvatili su da moraju prihvatiti ta sigurnosnu dimenziju. I zato unazad nekoliko godina su zatražili izvješće o mogućim prijetnjama iz koje je proizlazilo kasnije dokument koji se zove Strategic Compass, koji određuje zapravo ulogu u Europskoj uniji u budućnost kad se sagledavaju sigurnosni izazovi. U tom sigurnosnom kompasu se opisuje i važnu ulogu INSEN-a, koju ću najvjerojatnije preuzeti skoro, koji je strateška točka ulazaka svih obavještajnih sigurnosnih informacija zemalja članica prema europskim institucijama. Da vas pitam, spomenuli ste sigurnosnu komponentu, ono s čime se suočavamo, evo vidimo aktualne proteklih tjedana kibernetički napadi, vidjeli smo da je odbor također zatražio, odnosno organizirat će posebnu tematsku sjednicu. Što možemo oko toga reći, sjećam se i onom posljednjem izvješću SOA-e koje ste predstavili u Saboru, aktualizirali ste zapravo porast tih napada. Koliko je to poraslo ili koliko smo sad sposobni prepoznati te prijetnje, dalo bi se razgovarati, ali definitivno to su ratovi budućnosti. Znate, te zemlje koji vas napadaju, napadaju vas iz daleka, bez mogućnosti da se obranite realno. Možete ih prozvati, ali drugo što možete učiniti je štititi se. I zato je SOA stvorila 2019. kibernetički centar unutar agencije koji je prerastao u nacionalni kibernetički centar. Znači, borba se nastavlja, obrana nam je sve bolja i bolja. Imao sam veliku zadovoljstvo jutros zvat ministra zdravstva i ravnatelja bolnice KBC Rebra sa novostima. Uspjeli smo vratiti svu datoteku, što ono zahvaljujem svojim stručnjacima, to je nevjerojatan pothvat. Iako jasno je da to je samo poziv da sutra netko drugi proba još jače, još jače i još jače. Znači, to je jedan rat koji će se nastaviti. Moramo osigurati hrvatske institucije, ali i pomoć privatnom sektoru da se bolje štiti. Koje podatke imate, što je sve, je li točno ono što je nakreste grupa i objavila, koje podatke drže od KBC Zagreb, je li to točno, što je izišlo van, jesu li tražili novac kao otkupninu,
uopće? Ne bi previše ušao u detalje jer traje taj proces. Meni je kratkoročno bitno da smo uspjeli spasiti sve. Još treba sagledavati što je sve ukradeno i koje će biti posljedice. Možete li vam reći, je li riječ o kriminalnoj skupini ili neka hibridno djelovanje i od strane politike? Gledajte, granica između sve to je sve nestaje pomalo. Ali u svakom slučaju su kriminalne skupine, ali naravno te skupine imaju utočište negdje, a vrlo često u Rusiji. Zašto prvo rušenje stranica KNB u poreznoj upravi, pa KBC Zagreb? To su različite fenomeni. To su različiti fenomeni, o tome ćemo pričati i predsjednik odbora nam je poslao upit i mi ćemo opisivati sve te fenomene s kojima se susrećemo sada. Je li Hrvatska neki sad poseban cilj, je li to opet Rusija, Ukrajina? Jednako kao svaka druga zemlja Europske unije i NATO. Što se tiče, je li Hrvatska dovoljno, vi ste preuzeli sad sve to, koliko je ovo što je gospodin Ostojić rekao, koliko smo otporni na te kibernetičke napade? Koliko možemo? Znači, mi se možemo braniti od prijetnji koje već poznajemo. Druga strana uvijek stvara nove napadačke alate. I to vam je kao u pravom ratu borba, ko će ono napast, ko će se najbolje braniti. Hoće li na kraju podaci pacijenata završiti na nekom darkwebu, kako to uopće biva? Pa o tome još ćemo vidjeti, radimo na tome, pa je, ali to su teški izazovi, kao što možete pretpostaviti. Molim? Pa ne bi dalje vama dao detalje, ono što je bitno za hrvatske građane je da je datoteka spašena, znate, i to je veliki uspjeh. Dobro, što se tiče vaše funkcije odlaska, koliko dolazi u neznanom trenutku, VD, pa po produljenju mandata, pa vi odlazite? Pa nije nužno, oprostite, ne, ja mislim da smo osigurali svi skupa, zajedno sa predsjednikom vlade, predsjednikom Republike, odborom za nacionalnu sigurnost, da upravo taj naš brod, ako mogu to reći, kažem brod, jer je to zapravo armada, nije to samo SOR, imate VSU, OTC, ZSIS, mi plovimo kao jedna armada, ona će ploviti isti smjerom. Dobro, jer vam drago da došlo da se suglašava sa imena i svi. Pa gledajte, naravno, imao sam čast raditi sa predsjednikom vlade kratko Oreškovićem, imao sam čast raditi sa predsjednicom Republike Grabar Kitarović, radim trenutno sa predsjednikom Milanovićem, 8 godina sam radio sa predsjednikom vlade Plenkovićem, to je bilo puno izazova, imao sam s njima teške trenutke, imali su oni sa mnom teške trenutke, ali na kraju krajeva se, kad sagledavate, mislim da je to sve išlo u korist Hrvatske.